Dobro večer, evo, dragi prijatelji, širokobriježani i oni koji nisu ovdje, očito vidim da ima ih iz susjednih općina. Evo, mene je zapala jedna lagana zadaća da vas ovdje pozdravim, da vas pozdravim što ste i zahvalili se što ste došli, što ste pokazali za interes za večerasnju ovu pitanje knjige našega Loše, a očito da je on kao autor jako zanimljiv i ono što piše i radi, pa nije trebalo se truditi da previše nekakve promidžbe najavljivati ovo večerašnje predstavljanje i to je sasvim dovoljno. O knjizi ja ne mogu govoriti jer knjigu nisam pročitao, a što je jedan od predstavljača znao reći, toplo je, nisam pročitao knjigu, ali je toplo preporučujem svima i ja je preporučujem svima nama da pročitamo jer očito da je tematika jako zanimljiva, a večeras ćemo evo čuti od domazeta našeg admirala Loše i ja sam uvjeren da će nam večer biti i jako zanimljiva. Evo, neka preuzme riječ naš admiral. Hvala. Drago mi je ovdje u Širokom Brijegu, a moj ministar ima ja dva. Jedan je ovdje, Bogu hvala, živ, ministar Šoljić, a moj je ministar uvijek bio i ostao koji je Šušak i moj vrhovni zapovjednik. Ja tu uvijek govorim i ćete na kraju priče, ja sam Tuđmanov admiral. Dakle, dragi prijatelji, to je posebna inspiracija za mene, pogledajte ovim vremenima. Pred nama nešto se zove admiralovi zapisi, u prvome licu ja inače ne piše o pobjedi Juga, vidjeli ste zašto je to. Ali ja sam došao ovdje u Hercegovinu da pošaljem poruke u ovih 4-5 dana što ću biti. Prije svega muslimanima i bošnjacima da za svaka shvate, ali ako i ne shvate, moja poruka je ova knjiga napisana, koja je obranio 4 puta i Bosnu i Hercegovinu, to su Hrvati. Dakle, ona je pisana u simbolici broja 4, 4 puta obrane Bosne i Hercegovine, pisana je u 4 osobe koje na prvi pogled nemaju nikakve, tako se bar čini, svoje veze, ali imaju. To je prvi hrvatski admiral Jan Pavuković Rumentiji pod Kapelski, Sveti Maksimilijan Kolbe. Treći je prvi put ćete čuti ko je drug Tito. A vi u Širokom Brijegu itekako znamo koje su zločine ovdje napravljeni. Nikakve dvojbe nema, knjiga je proglašena najboljom knjigom na Domovinskom ratu. 6. listopada uručeno je priznanje, o Titu stoji još niko nije ni pokušao jednu jedinu rečenicu da bilo ospori što je knjiga, vidjeli ste večera zašto. Konačno to je Domovinski rat i tužno. Pa krenimo redom, knjiga je pisana pod geslom da se za istinu treba boriti, laž ne košta ništa. Knjiga je pisana pod geslom da se istina može prešutjeti, ali se istina ne može ubiti. I konačno knjiga je pisana pod geslom da čovjek ima pravo na zabludu i da to nije grijeh, ali grijeh jest ako čovjek ustrajava u svojoj zabludi, pa krenimo redom. Dakle, ova je knjiga koja govori da hrvatski narod, kad kažem hrvatski narod, tu znate odmah po sebi što je jedinstven narod, bilo da u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini, iseljeništvo, bilo te druge, konačno prestane trpati tutor što na svojim domoljubljem, kako misliti tutor i domašili prošlost radi kontrole njegove budućnosti. Naime, dragi moji Hrvati, mi imamo neke međunarodne i ostvari čudne mjere, čudni zvuci, koji nama imaju nekakve čudne sprave koje nama Hrvatima mjeru domoljublje, onda kada oni to prosude da smo mi prešli tu granicu domoljublja, onda nas proglašavaju s našim fašistima ili zločincima. Recimo, samo slušaj onoga utakmice i našeg poznatog nogometaša Đona Šimića. Ali oni to ne čine slučajno. Sve to namjerno, planirano. Da bi nam oni tumačili ili pisali prošlost radi kontrole budućnosti, ne samo nas, a vidimo ovdje ima mladi dama, da bi kontrolirali budućnost naše djece, naših unučadi, naših pokoljenja. Ovo je knjiga koja govori o manjoj vidljivoj strani Domovinskog rata. Svi ste vi, mnogi ovdje sudjelovali u Širokom Brijegu, i Bogu hvala da je to tako, i vodio nas je naš ministar Gojko Šušak, pokoj mu duši Bog dao,
i stvaranju Hrvatske države, ali mnoge stvari nise mogle. 20 godina je prošlo, zato onaj posjećaj 20. godinice operacije Oluja. Govorići o dobri i lošim momcima, o zasluženicima, ali i mangupima, imali smo mi i mangupa dosta u našim redovima. U nas mnogo čemu poštali. Neće oni ništa manje izgubiti, ali istina se, kao što znamo, može prešutiti, ali se ne može ubiti. A znamo da stoji u evanđelju da nas, istina će nas osloboditi. Dakle, ovo je knjiga o prvom, kojom se uopće ne govori. Admiral Janko Vukoš, momenti pod Kapelski, ovdje vamo u Hercegovini, dragi Hrvati, to vam ne znači ništa, ne znači u Zagrebu. A to je jedinstvena osoba u pisano ljudskoj povijesti, dakle, to je prvi hrvatski admiral, koji je bio admiral i njegov zapovijedanje flotom hrvatskom trajalo je manje od jednog dana života, točnije 10 sati i 15 minuta nakon Prvog svjetskog rata. Naime, kad je propala Austrougarska, tada je cijela Austrougarska flota prelazi u Hrvatsku, to je Hrvatska flota, svira se himna Hrvatska, lijepa naša, diže se trobojnica, on se imenuje admiralom. Međutim, na tom Viribus uniti svih zajedničkih snaga, admiralsko zapovjednome brodu, digla se je, otišla na dno Pulskog zaljeva, jer su odmah čim je zasvirana hrvatska himna i prije toga, dvojica Rafaela, Rafaele Palucci, Rafaele Rossetti, dvojica najobučenijih italijanskih podvodnih diverzanata, pod ovaj admiralski brod Viribus Unitis stavljaju mine, odlazi na dno Pulskog zaljeva, admiral se mogao spasiti, nije htio, dao izdaju zapovjed da posada napusti, napustila je, veliki dio, jedan dio nije, on se sam mogao spasiti, ali odlazi na dno Pulskog zaljeva. Pokušao sam kao admiral ući u mentalni sklop tog jedinstvenog čovjeka upisano u ljudskoj povijesti. Zašto on žrtvao sebe, mogao se spasti? Da sam došao do ovog zaključka, da on to učinio namjerno, jer je znao da njegova smrt kao hrvatskog admirala, hrvatske trobojnice, da će to more u Pulskom zaljevu i kopno oko njega uvijek ostati Hrvatsko. Naime, budući da je, kao što vidite, plemenitaž bio, rodom je iz Lipe, jezerana, točno je onaj najduži hrvatski tunel, Mala Kapela, a Bogu hvala i dobro da ide, mnogi širokobriježani Hercegovci idu u Zagreb, pa prolaze kroz taj tunel, on je rođen u jezerama sa južne strane i moja ideja već od 2004. godine vodi bitku da se taj tunel najduži ne zove Mala Kapela, ne znači ništa, nego da se zove Admiral Janko Vukoš pod Kapelski, onda svi turisti koji budu prolazili, oni će se pitati tko je taj čovjek, a u doli bar treba biti spomen ploča ili spomen soba tog čovjeka jedinstvenog u hrvatskoj povijesti, odnosno uopće u povijesti pomorstva. Drugi je Sveti Maksimilijan Kolbe. I u crkvenim, i u svjetovnim krugovima, Sveti Maksimilijan Kolbe, toliko se zna za vojsku bezgrešnje, ali se puno ne naglašava da je taj svjetac osnovao vojsku bezgrešnje, a ne naglašava se ni zašto je osnovao. Osim toga se zna, ali se ne tumači da je, zašto se to dogodilo, da ga okončao je strašno smrću u Auschwitzu, ali se ne pita kako je naš svećenik konventualac, Franjevac, mogao uopće Poljak po nacionalnosti, uopće zašto je završio u Auschwitzu u najgorem obliku smrti u kući gladi. Pa evo to je priče o tome svecu, opet je Prvi svjetski rat. Ova današnja, danas je nastupio, koji su slušali u Hrvatskom radiju prvi program, koji se dolazi ovdje široki brijeg, cijeli dan me zovu, jer smo neke stvari ove što se događaju u svijetu oslikao i onda se dobije posle drugačija slika, pa tako i ovdje. Ova današnja vremena su pomo čemu slična, ne mogu biti identična, kao što su bila vremena pred Prvi svjetski rat. U namu čemu? U geografiji. A tada, pred Prvi svjetski rat u Rimu 12. godine nazvači ovaj svetac, manifestacijama izlaze masoni na kojima nose slike gdje Sotona ubija svetog Mihovina. To je toliko prerazvoj tog čovjeka da osniva vojsku bezgriješne 17. godine, dakle u vijeku Prvog svjetskog rata, da se mole za te sedbenike zlog, odnosno Sotonje. Pored, zato osnova je vojska bezgrešnje, on nema drugo oružje osim molitve. Molitva je jedino njegovo oružje i osniva grad bezgrešnje nedaleko od Vašore, jer on Poljak, Franjevac komentualac, skuplja u tom gradu 600 do 700 svojih sugraće Franjevaca,
Oni osnivaju i radio postaju, izdaju novine, tisake, podake, su bile čak i preko milijun primjeraka, dovode i željezničku prugu. Dakle, mole se li znaju da će uslijediti nešto katastrofalno za kršćansku, prije svega katoličku Europu. Taj svetac, kao takav, zato je osnovao 20. svibnja 1941. odveden je u Auschwitz. Zato je odveden u Auschwitz. U Auschwitzu, on će reći, nitko na svijetu ne može promijeniti istinu. Odnosno, što je ova knjiga pisana, može se prešutjeti, ali se ne može ubiti. Naime, dok je boravio u Auschwitzu, jedan iz te barake je pobjegao i za kaznu svi su cjelokupno osuđeni na smrt najtežu, to je smrt glađi u kući gladi. Jedan je zavapio, što će moja djeca, moja obitelj, i tada se svetac Maksimilijan Kolbe javlja mjesto njih da on dragovoljno ode u smrt. Naravno da su ovi jedno dočekali da ga stave. U tom kući gladi, dakle, nema više izlaska, nema jesti, umirate u najtežim mukama. Žeđ je 3 dana, glad je 40 dana, to bi bili isti, znate. Ali je tamo on organizira molitvu i pjevanje, živi duže, ako ovdje ima liječnika, znači će to, nego što bi biološki trebali. A pogledam to, sveti Maksimilijan, i da ta sljedbenici zloga, u predvečer je Marijinog uznesenja i velike goste, ovdje ne treba govoriti, već se govori što to jeste, 14. kolovoza da umre, daju mu injekcije karbonske kiseline. A njegova suradnja Marija Vinovska napisat će ovu rečenicu koju sam smatrao da se nađe u knjigu, ima prizora koji anđeli mogu naturati i kaže. Svi ste vi slušali o tih ovih i onih teorija, raznoraznih. Ali prije toga, zašto taj prvi svjetski rat? Zato jer masoni, predvođeni britanskim, pokreću prvi svjetski rat kako se srušilo kršćanstvo na putu prema svjetskoj hegemoniji. Tada su nestala 4 carstva, Austro-Ugarsko, Njemačko, Rusko i Tursko. I danas ponovo oni jurišaju na ostatak kršćanskog identiteta Europe. I ponovo smo mi, moji dragi Hrvati, moji dragi Hercegovci, moji dragi Širokobriježani, ponovo smo mi antemoralis christianitatis na prijeđu kršćanstva. Dakle, taj prvi svjetski rat je stvorena prva Srbija, odnosno Jugoslavija. Masoni koriste ideju, dakle britanski, prije svega francuski masoni, ideju velike Srbije koje napravili na Čitanijama građani, da stvore Jugoslaviju. Kad se stvori ta Jugoslavija, onda i Srbi natrpaju sadržaj velike Srbije, pa jedna i druga završila u krvi. I to je poruka svim onima koji danas pokušavaju nove i ove načine stvoriti neku novu Jugoslaviju. Vidimo se Onitis. Mora je otići na dno Punskog zaljeva, jer se na njemu po zapovjedi talijanskih masona. Ovaj papa puno radi protiv Hrvata. A pogledam to Međugorje. Po zapovjedi nije smjela vjeroviti hrvatska trobojnica. A taj Tito, mnogi teorija, evo ko vam je Tito. Ili ko nam je, nažalost, Tito, koje je došlo u Čičinu.